Poštovani gledatelji, dobar dan. Danas se u Katoličkoj crkvi slavi Sveta Katarina ili kako to u većem dijelu Hrvatske kažemo, Sveta Kata. U crkvenom kalendaru više je svetica s tim imenom, a u puku je najpoznatija upravo ova današnja, Sveta Katarina Aleksandrijska. Podnijela je mučeništvo zbog vjere u doba cara Dioklecijana. Uz Svetu Katarinu veže se najviše pučkih uzrečica, a o velikoj popularnosti u puku svjedoči i mnogo varijacija njezina imena. Na čakavskom području ono je najčešće u srednjem rodu, pa je to recimo Katarinja, u Kajkavaca Katarinje. Opet negdje osim Katarinja, kao recimo na otoku Krku, nalazimo i realizaciju Katarinjina, gdje je zapravo kombinacija i ovoga staroga ja i novoga ina. U Novigradu kraj Zadra zabilježeno je skraćeno ime Katova, znači sa novim ova posvojnim sufiksom. Inače, naravno, opet vrlo često se ona jednostavno naziva Sveta Kate ili Sveta Kata. Blagdan Svete Kate veoma se često stavlja u suodnos s Božićem i Svetim Krševanom, koji se slavi dan prije, znači 24. studenoga. Recimo, kažu oko Zadra, Sveta Katarina Krševon do Božića misec don. Ovo je primjer s otočića Ošljaka, na Ižu opet Sveta Kate Krševan do Božića misec dan i tako slično tome i na obali oko Zadra. Slične se uzrečice nalaze i na otoku Hvaru, na Pelješcu te oko Sinja. Zanimljivo je da se na otoku Lastovu, osim imena Sveta Kata, za taj blagdan koristi i ime Prvi Božić, što obilježava početak adventskog razdoblja, a to pokazuju i brojne uzrečice. Imamo u Gradišću u Austriji negdje Katarina zapre mužiku, znači zadnji dan kada se svira, pleše i pjeva je taj dan. Ili negdje drugdje u Gradišću Sveta Katarina gusle zaprije, jer se općenito glazbala nazivaju gusle, ne misli se doslovce na ono što mi danas zovemo gusle. Ili Katarina drži tance, to je također da taj dan se zapravo završava s plesovima, a također se završava i sa svadbama. Pa recimo u Cerovcu kraj Slunja je poslovica Sveta Kata zatvara pirovam vrata. Ili u Brajskom kraju kod Karlovca Sveta Kata zastave zamata, jer se zastave viju u doba svadbi, vjenčanja, pa onda nakon toga više nema. Najpoznatija uzrečica vezana uz meteorološka predviđanja jest Sveta Kata, snijeg na vrata, koju u raznim varijacijama susrećemo u mnogim govorima.